Novom savjetu ministara. Pa činjenica je da smo bili vrlo blizu dogovora i nadam se da ovo što smo danas uradili je kraj naših dogovora, razgovora oko resora. Činjenica je da smo bili u fazi da parafiramo jedan dogovor. Iščupat ćeš. Na kraju smo se razišli i nadam se da će danas telefoni nakon ovog sastanka raditi i da će međusobno svako staviti na dokument koji smo na neki način izbalansirali u svojim pregovorima zadnjih 15 dana, da je on definitivno konačan. A sad znači, balansirao, šta je dogovorio? Da ja sad govorim koje smo resore podijelili, kako smo i dogovorili, bilo bi nekorektno jer formalno to nismo završili, ali u biti, mogu reći za hrvatsku stranu, dobili smo 3 ministra i 3 zamjenika, to je nešto manje od onoga što smo mi očekivali, što smo planirali, evo to je bio naš prilog da se napravi kompromis, na sličan način Bošnjaci su dobili 3 ministra i 4 zamjenika, i ovaj ostali dio, da ne spominjem, SNSD, odnosno srpska strana. Nadam se da će biti dovoljno mudrosti da danas završimo tu priču, ako ništa telefonski, na tragu onog o čemu smo razgovarali ovih 2-3 sata zajedno sa svojim izaslanstvima. Izvučen je maksimum. Meni se činilo da ima želja da se konačno kaže da smo završili razgovor oko vijeća ministara, a ove detalje sitne koji su uzrokovali da ustanemo iza stola i u konačnici ne pružimo ruku i konačno parafiramo to, to će svako od nas pojedinačno kazati. Ja ću reći da smo sa svoje strane dali maksimum koji smo mogli dati i da je time kompromis što se nas tiče načinjen i da je pregovarački proces oko vijeća ministara definitivno završen. Nadam se da ćemo u naredna 2-3 dana imati mandatara i da će krenuti sa procedura. Hoće li možda danas biti gospodin Tegeltija na sjednici predsjedništva predložen za predsjednika? Gospodin Tegeltija je bio s nama i želja je bilo da upravo na ovoj sjednici predsjedništva on bude imenovan za mandatara. Kako nismo ovaj posao u zadnjih 5-6 minuta prije početka sjednice završili, vjerojatno danas to neće biti, ali to nije problem. Telefonska sjednica se napravi za 2 minute i dogovori ako za to bude spremnosti. Čini mi se da će nam treba danas još puno telefonskih razgovora kako bi napravili taj naredni iskorak, jer bar oko resora mislim da više nemamo što pričati. Izjavu smo također prethodno kazali da smo je završili. Je li bilo razgovora o godišnjem nacionalnom programu? Naravno, bilo je razgovora o svim temama i sad tu se i traže sad načini kako na neki način izbjeći poziciju da je neko od nas onaj koji je krivac za neku aktivnost, jel, i mislim da je tu trebalo još malo kompromisa da svi budemo pozitivni, da svi budemo na neki način pobjednici ovog procesa, jer imenovanje mandatara i otpočinjanje pregovora oko usuglašavanja kako bi se pripremila sjednica zastupničkog doma, provjere napravile, bi trebalo biti taj iskorak da smo svi pobjednici, da nema nekoga ko je gubitnik u ovom procesu. Ali u svakom slučaju, priča oko resora je završena. A je li koji je problem? Što je HDZ tražio, odnosno dobio? Šta je problem? Zašto? Znači ovako, što se tiče HDZ-a, mi smo djelimično zadovoljni, dobili smo naravno financije, dobili smo civilne poslove, dobili smo pravdu. To je nešto što može biti na tragu nekog kompromisa ili uloga koji smo mi dali da bi u konačnici dogovor bio. Za ostale vam neću govoriti, svako vam mora kazati svoj, jer ovo nije konačan dogovor. Ovo je dio pregovaračkog procesa koji nije u konačnici završen, pa je bilo nekorektno da ja kažem šta je u konačnici dogovorilo se za svaki drugi narod, odnosno za druge dvije stranke. A možete li u ime HDZ-a reći šta je bio problem? Nije bilo problema. Problem je u suštini zašto 6 mjeseci čekamo da imamo vijeće ministara koji smo mogli napraviti u 12. mjesecu. Znači to je naše povjerenje ili nepovjerenje. Svi podrazumijevaju da trebamo nešto podrazumijevati, drugi misle da to treba napisati, ali i moj stav i jednog dijela nas je bio da danas sve završimo i da nema smisla ponovo počinjati procese, ono mi što pričamo 5 ili 6 mjeseci. Znači ovo što smo danas uradili trebalo je jedno vrijeme, ali ja mislim da smo mogli to uraditi u 12. mjesecu koji danas. I kažem još jednom, ja mogu kazati samo ono što se mene tiče, danas je pregovarački proces završen, resori su razdijeljeni, čućete od ostale gospode kad izađu kako oni vide tu poziciju. Treba će nam, ja mislim, malo mekšeg pristupa da bi mi otvorili sebi proces da normalno funkcionira vlast na razini Bosne i Hercegovine. Jesu li Srbi dobili 3 ministarstva i predsjedavajućeg? Da, dobili su to. A šta je sa vladom federacije? Nismo danas imali na dnevnom redu vladu federacije. Hvala vam. Treba li državni parlament razgovarati o migrantskoj krizi, o migrantima?
Pa morali bi imati vijeće ministara da bi državni parlament evidentno funkcionirao. I to je ključni problem. Ja sam duboko uvjeren da mi danas iz ove krize izlazimo ako imamo novi saziv vijeća ministara, sva povjerenstva administrativna koja pripadaju parlamentarnoj skupštini. U suprotnom, vidjeli ste, mi nemamo svog predstavnika u institucijama Vijeća Europe i uopće u međunarodnim institucijama zbog tog što se nismo dogovorili oko ključne stvari. Znači, ne možete kazati, funkcionira zakonodavna vlast, a nije izvršna, nema tehničkih mandata, tako da, evo, nadam se da smo danas, nakon ovih razgovora, svi ohrabreni da do kraja dana završimo ovu priču i u tim telefonskim komunikacijama. Hvala vam. Hvala vam. Pozdravljam.